Lijep pozdrav svima. Evo nas u novom razgovoru programa Demo Akademije, a vjerujem da primjećujete neku razliku naspram prijašnjih razgovora. Kako i svi, tako smo se i mi prilagodili ovom online obliku razgovora, pa se cijeli kolegij Demo Akademije Europska unija i europske vrijednosti održao na isti način. Voditeljica kolegija Senada Šelo-Šabić, inače politologinja, viša znanstvena suradnica na Institutu za razvoj i međunarodne odnose u Zagrebu i između mnogo čega ostalog urednica znanstvenog časopisa Croatian International Relations Review, pridružuje nam se u razgovoru, a mislim da se od posljednje Demo Akademije unazad 3 godine mnogo toga promijenilo po pitanju Europske unije, hrvatske vanjske politike i sličnih tema. Senada, lijep pozdrav. Dobar dan Bruno i dobar dan svima. U svibnju smo, 9.5. je Dan Europe, 2020. je godina, znači 70 godina od osnutka Europske unije, pa je odlična stvar što je ovaj kolegij prethodio ovom važnom datumu, a isto tako i ovaj razgovor. Senada, vjerujem da nam ni sat vremena zapravo ne bi bilo dovoljno da adekvatno prođemo sve teme oko europskih zbivanja, promjena politika, teme migracija, pandemije itd., ali probat ćemo kroz nekih 10 do 15 minuta proći kroz što više stvari koje su se spominjale i na samom kolegiju, a i čuti možda neki vaš osvrt na neka od tekućih zbivanja, pa bih vas evo za početak pitao nešto vezano za Republiku Hrvatsku. Dakle, Hrvatska prvih 6 mjeseci 2020. godine predsjeda Vijećem Europske unije, iz kojega god kuta nekako gledali, dakle subjektivnog ili objektivnog, možemo se složiti da jednostavno vanjski faktori nisu dozvoljavali što mirnije predsjedanje vijećem, počevši od nasljeđivanja pitanja Brexita, višegodišnjeg financijskog okvira, pa sve do COVID-19 pandemije. A s druge strane tu postoji i uloga Hrvatske u proširenju Europske unije po pogledu Srbije i Bosne i Hercegovine. Pa možete li nam dati, znam da je nezahvalno pitanje, ali možete li nam dati nekakav vaš osvrt na cjelokupnu situaciju? A gledajte, sad kako ste rekli, nabrojali i Brexit i višegodišnji financijski proračun, odnosno financijski okvir Europske unije, pandemiju, politiku proširenja. Svaka od tih tema je tema za raspravu i puno toga bi se svakoj od njih moglo reći. Ali pitali ste me za hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije i moram priznati da mi je žao da je predsjedanje prošlo u ovakvoj situaciji, s obzirom da je Hrvatska imala mnoge ambiciozne planove i da neke teme stavi na dnevni red, da se više angažira oko nekih pitanja i da naprosto pokaže i svojim građanima da je Hrvatskoj mjesto u Europskoj uniji, da ima što za reći i da može dati svoj doprinos kreiranju europskih politika. Dakle, dobro ste isto tako rekli da je ovaj tjedan zapravo bio optimalan za održavanje ovog kolegija, jer je u ovom tjednu održan između ostalog uz datum Dana Europe koji ćemo sutra obilježiti i 70-godišnjicu osnutka zajednice za ugljen i čelik kao temelja Europske unije. Održan je i Zagrebački summit koji je u prvobitnim planovima trebao biti kruna hrvatskog predsjedanja Europskom unijom, odnosno Vijećem Europske unije, a sa glavnom temom proširenja Europske unije na zemlje Zapadnog Balkana. Taj summit je ovog puta održan dakle, u ovom digitalnom formatu, dakle virtualni sastanak, ali su ključne poruke koje su i bile predviđene da se prenesu ostale iste na način da Europska unija i dalje izražava namjeru da primi ove članice u trenutku kada one budu spremne. Puno zanimljivije pitanje bi bilo koliko su ove zemlje spremne i koji sve zadaci pred njima stoje u reformama i kapacitetima da se priključe EU. S druge strane, sama Europska unija ima jako puno svojih unutrašnjih problema i cijela ta dinamika, bez obzira na sve te lijepe poruke koje smo čuli, neće biti tako blistava i jednostavna.
Da, to je sasvim razumljivo. Spomenuli ste bili građansku pripadnost, odnosno osjećaj nekakvog poistovjećivanja sa vrijednostima Europske unije, pa se taman i moje pitanje sljedeće nekako slaže uz to. Kakva je po vama uloga građana u izgradnji Europske unije, odnosno koji su to mehanizmi koje bismo trebali upotrijebiti da se građani sve više i više poistovjete sa europskim identitetom? Demo Akademija je recimo jedan od dobrih načina kako da se informacije i uopće svijest o Europskoj uniji približi građanima. Dakle, participacija građana u politikama Europske unije dolazi onog trenutka kad se identificiramo s tom organizacijom, kad ju jasno razumijemo, kada znamo što kroz članstvo u Europskoj uniji dobivamo, eventualno gubimo, ali u svakom slučaju dajemo prostor za jednu aktivnu raspravu. Ono što je najnepoželjnije jeste pasivno članstvo, dakle da pripadate nekoj organizaciji, da zapravo ne znate što i kako možete učiniti, što možete mijenjati, na koji način možete svoj život poboljšati. Evo, u tom smislu razumijevanje informacije, aktivacija građana u smislu zahtijevanja od njihovih političara kako mi Hrvatsku želimo, pa onda time kako Hrvatsku i kao članicu Europske unije, je važan segment demokracije. Tijekom predavanja ste istaknuli da je Europska unija zapravo živi organizam konstantnih promjena, nadogradnji, koji traži stalno neka nova, progresivnija i održivija naposljetku rješenja. Kako po vama osigurati da Europska unija bude snažna, ali i konstruktivna organizacija na nekakvoj svjetskoj pozornici? Kako biste ocijenili trenutnu vanjsku politiku? Pa gledajte, Europska unija je jaka onoliko koliko su jake njezine članice i onoliko koliko su predane zajedničkim ciljevima. Mi imamo dobre ideje kada je u pitanju Europska unija i ideje koje inspiriraju ili su inspirirale začetak same unije i sva ova desetljeća u kojima se ona izgrađivala. Tako da ono što je važno shvatiti jeste da Europska unija nije završeni projekt, pa da onda mi možemo ocjenjivati nju kao statičnog dionika svjetske politike koji je jasno da ima, ne znam, ove strateške ciljeve, temeljne vrijednosti, ove nekakve jasne mehanizme na koji način se donose odluke, ko su akteri i tako dalje. Europska unija je još uvijek u procesu izgradnje i to je ono što kod mnogih ljudi stvara i zabunu, frustraciju, nerazumijevanje, možda nekad pretjerane kritike, a s druge strane nekad pretjerano očekivanje. Jer Europska unija je dala puno toga dobrog, ali isto tako prolazi sad kroz ozbiljne krize i potrebno je shvatiti da nije jednostavno doći do konsenzusa, nije jednostavno doći do rješenja u zajednici zemalja koje su sve tako jako različite. I sada naravno po prvi puta imamo situaciju u kojoj jedna članica želi izaći, to do sada nije bio slučaj, uvijek su svi željeli ući. I imamo situaciju gdje neke članice ozbiljno narušavaju temeljne demokratske vrijednosti Europske unije. I to je ono pitanje koje je, ja mislim, danas najozbiljnije za opstanak Unije. Evo i za kraj pitanje koje nekako obuhvaća sve ovo o čem smo nakratko razgovarali. Je li ovo trenutak u kojem se Europska unija sada nalazi prilika za novi i drugačiji pravac razvoja u budućnosti i za te pozitivne promjene? Pa uvijek je dobar trenutak ako se želite promijeniti, osobito ako se želite promijeniti nabolje. Prema tome, nekada to radite iz stanja svjesne odluke i motivacije, a nekada ste prisiljeni jer se svijet oko vas promijenio. Ja bih rekla da smo mi sada više prinuđeni razumjeti u kojem smjeru želimo ići, jer i zbog ove pandemije, ali općenito zbog situacije u svijetu, transatlantskih odnosa, uloge Kine, klimatskih promjena, migracija i tako dalje, Europa
će morati naći načina kako sebe zaštititi, kako sebe dalje izgrađivati, a istovremeno uspješno reagirati na sve ove izazove koji se oko nje nalaze. Tako da u tom smislu i svijest hrvatskih građana i uloga koju Hrvatska može dati, koja ne mora biti jako velika, ali može biti konstruktivna, je uvijek dobrodošao korak. I u tom pozitivnom tonu šaljem vam isto tako lijepe pozdrave u Zagreb i nadam se da ćemo se imati priliku i uživo razgovarati oko svega ovoga. Hvala vam. Ja se također nadam i pozdrav Osijeku. Pozdrav.